Selam alejkum i dobar dan, dragi prijatelji Humačkog ponosa. Nalazimo se u Gornjim Humcima. Zaseok mislim da se zove Midić. Sinoć sam obećao snimati s dronom džamiju, odnosno sokak oko džamije i druga mjesta. Nažalost nisam uspio zbog vjetra. Ali evo da imam dobru želju i namjeru, dokazat ću ovim videom. Zbog vjetra danas sam se javio Begi, rekao mu da nisam u mogućnosti, ali evo opet sam pokušao. Isto nije, nažalost nisam uspio. Evo snimit ću. Ovako, humce i humačke sokake. Nadam se da mi nećete zamjeriti što nije drona. Veliki selam i poštovanje i još jedno izvinjenje zbog obećanog neispunjenog, ali svakako da će u narednom nekom periodu biti. Pa uživajte u prelijepim našim Gornjim Humcima.